Žena će otkriti nešto strašno o Sadakat, informaciju iz prošlosti koju će matrijarhinja pokušati sakriti od svijeta. Mine, koja će se naći u opasnosti i neće imati više što izgubiti, odlučit će otkriti cijelu istinu, ali i u najočajnijem trenutku svog života. Kad Elija shvati da Mine ne laže, bit će duboko potresena i donijet će radikalnu odluku. Sadaka će sve poreći u trenutku suočavanja, ali Cihan će shvatiti da mu majka laže i otkrit će najstrašniju tajnu. Sve će početi kad noć tiho padne na kuću. Zvuk nečijeg približavanja prekinut će tišinu, a Sadakat, još uvijek nepovjerljiva, krenut će prema vratima ukočena izraza lica. Kad ih otvori, zateći će Mine kako stoji ispred nje. Što ti radiš ovdje u ovo doba? I upitat će Sadakat, pokušavajući zadržati mir, ali njezine će oči odati napetost koju osjeća. Mine neće čekati poziv, ući će, pogledom obuhvatiti sve oko sebe i tek tada ponovno pogledati matrijarhinju. Došla sam razgovarati. To je sve, i reći će Mine. Sadaka će snažno zatvoriti vrata i odgovoriti prigušenim glasom, nisam te pozvala unutra. Ne znam što misliš da si otkrila, ali što god bilo, bolje da to zaboraviš. Ova kuća nije mjesto za tebe. Mine će sjesti na jednu od stolica kao da ta prijetnja na nju uopće ne djeluje. Sadaka će ostati nepomična nekoliko trenutaka, pokušavajući shvatiti dokle mlada žena namjerava ići. O čemu to govoriš? I upitaće, prisiljavajući se na hladan osmijeh. Mine će lagano nagnuti glavu i odgovoriti, Sadakat, sad nije vrijeme za pretvaranje. Obje smo pametne žene, zar ne? Ti vrlo dobro znaš o čemu govorim. Sadaka će joj se približiti, ozbiljna i prijeteća. Ako si došla ovamo da me zastrašiš, gubiš vrijeme. Ja ne trpim ucjene. Ovdje nema nikakve igre. Mine će polako ustati i reći, ne skidajući pogled s nje, ja se ne igram. Ja sam već pobjedila. Pitanje je, zašto si tako nervozna? Baš ti, koja si oduvijek voljela sve kontrolirati. Sadakat neće gubiti vrijeme. Odmah izađi iz moje kuće, naredit će Sadakat, pokazujući prema vratima. Mine će se jedva primjetno nasmiješiti i odgovoriti, prestanimo s ovom predstavom, Sadakat. Znam što skrivaš već godinama i, iskreno, mislim da to može imati dva ishoda. Jedan će biti vrlo loš za tebe, a drugi bi mogao biti vrlo koristan za mene. Sadaka će djelovati vidno uznemirenost, ali pokušat će to sakriti. A ako sada počnem vikati? Ako kažem da si bez dopuštenja ušla u moju kuću? Da si me pokušala ucijeniti? Kome misliš da bi povjerovali? Mine se neće dati zastrašiti. Zar ne bi bilo čudno da netko poput tebe glumi žrtvu? Uostalom, ti si bolesna, zar ne? Vrlo bolesna od straha. Sadaka će na trenutak raširiti oči, ali će odmah zatim ponovno preuzeti kontrolu. Ti ne znaš ništa. Znam dovoljno, odgovorit će Mine približavajući se. I spremna sam ti pomoći. Uostalom, još uvijek želiš da te svi poštuju, zar ne? Sadaka će stisnuti usne od bijesa. Što želiš od mene? Mine će zadržati osmijeh i odgovoriti, razmisli o onome što sam ti rekla, a onda me potraži ako još budeš imala snage za to. Ono što znam može te spasiti ili može sve uništiti. Izbor je tvoj. Mine će krenuti prema vratima, ali prije izlaska ponovno će pogledati Sadakat i dodati, Sadakat, mogle bismo biti saveznice, ali ako budemo neprijateljice, bit će šteta. Ne bi željela imati neprijateljicu poput mene. Dok Mine bude napuštala kuću sporim koracima i suzdržanim osmijehom na usnama, Sadakat će ostati nepomična nasred sobe, gledajući u zatvorena vrata, kao da još uvijek može čuti prijetnju skrivenu u tim posljednjim riječima. Tišina koja ostane nakon Minina odlaska bit će još gora od njezine prisutnosti, jer sada matrijarhinja pred sobom neće više imati mladu, povrijeđenu i ambicioznu ženu, nego živo sjećanje na pogrešku koju nikada nije smjela dopustiti da naraste. Sadaka će stisnuti prste oko ruke i pokušati se uvjeriti da još uvijek ima sve pod kontrolom, ali njezino će lice odati da je taj posjet probudio strah. Počet će koračati amo-tamo, pokušavajući posložiti misli prije nego što se panika pretvori u slabost. Kajem se zbog mnogih odluka koje sam donijela u prošlosti. Kajem se što sam vjerovala da sve ljude mogu voditi svojim rukama.
Kajem se što sam dopustila prostora ženi poput Mine, a najviše se kajem što sam joj dopustila da se previše približi istini koja je trebala ostati zakopana. Sada ona misli da to može iskoristiti protiv mene. Misli da može uništiti sve što sam izgradila, ali još nije shvatila da ja ne padam bez borbe i reći će sadakat tihim glasom, pokušavajući povratiti svoju čvrstinu. Matrijarhinja će stati pred zrcalo u dnevnoj sobi i namjestiti maramu oko vrata, kao da je taj džes može vratiti sliku nedodirljive žene kakvom se oduvijek prikazivala pred obitelji. Nekoliko će trenutaka promatrati vlastiti odraz i shvatit će da su joj oči nemirnije nego što bi željela. Mine je povrijeđena, odbačena i gladna osvete. Takva žena ne mjeri posljedice, ne razmišlja o tome što uništava i ne poštuje nikakve granice. Ako ne djelujem prije nje, pokušat će sve otkriti Cihanu, ali i Nare i svakome tko bi me mogao srušiti pred ovom kućom i reći će krenuvši prema hodniku. Sada kad će brzim koracima otići u svoju sobu, ali pazit će da ne privuče pozornost posluge. Kad uđe, zatvorit će vrata i na trenutak ostati osluškivati hodnik, provjeravajući da je nitko nije slijedio. Zatim će prići ormaru, pomaknuti nešto odjeće i sagnuti se pred skrivenom ladicom. Njezini će prsti dotaknuti drvo s kratkim okljevanjem, kao da se i ona sama boji otvoriti to mjesto. Ipak će duboko udahnuti, povući lažnu ladicu i uzeti malu kutiju umotanu u tkaninu. Kad otvori kutijicu, pojavit će se nekoliko eperuveta s nalazima, poredanih u redove, označenih datumima, šiframa i naljepnicama vezanim uz mine. Sada kad će ostati nepomična gledajući u sve to, osjećajući težinu svake odluke koju je donijela u tajnosti. Uzet će jednu od eperuveta s oprezom, promotrit će gotovo izbrisanu oznaku i stisnuti usne kako bi obuzdala napetost. Pokušaj je uspio. Mislila sam da će sve ostati pod mojom kontrolom. Mislila sam da Mine nikada neće shvatiti važnost onoga što se dogodilo, ali ona je saznala dovoljno da me ucijeni. Sada želi svima otkriti tajnu, želi me odvući u središte ove priče i učiniti da me svatko u ovoj kući gleda kao da sam čudovište, i reći će glasom punim straha i bijesa. Sada kad će nastaviti gledati eperuvete kao da svaka od njih nosi sa sobom uspomenu preopasnu da bi postojala. Otvorit će malu presavijenu omotnicu na dnu kutije, ponovno pročitati neke bilješke i na trenutak zatvoriti oči, pokušavajući kontrolirati disanje. Nitko ne smije znati što se ondje dogodilo. Nitko ne smije otkriti da sam odobrila te pretrage, da sam pratila svaki rezultat i da sam iskoristila Mine u pokušaju koji je mogao promijeniti sudbinu ove obitelji. Ako Cihan sazna, nikada me više neće zvati majkom na isti način. Ako Elija sazna, sve će to pretvoriti u oružje protiv mene i šapnut će, iskaurno vraćajući papir. Ono što sadakat neće ni slutiti jest da će se Nare nalaziti iza vrata, nepomično stojeći u hodniku i slušajući gotovo sve. Mlada se žena slučajno približila, posumnjavši zbog majčine žurbe nakon Minina posjeta, ali dovoljno joj je bilo čuti nervozan ton u sadakatinu glasu da shvati kako je nešto ozbiljno pošlo po zlu. Nare će ostati nepomična, zadržavajući dah kako je ne bi otkrili, dok pokušava sastaviti razbacane riječi koje su prolazile kroz drvo. Čuće ime Mine. Čuće da se govori o pretragama, o uspješnom pokušaju i o tajni koju nitko nije smio znati. Njezino će lice biti obuzeto zaprepaštenjem, jer sve je to izgledalo mnogo ozbiljnije od bilo kakve uobičajene majčine manipulacije. U sobi će sadakat vratiti eperuvete u kutiju, omotati tkaninu oko nje i sve odložiti na dno skrivene ladice. Zatim će pažljivo posložiti odjeću u ormaru, brišući svaki trag da je dotaknula to mjesto. Mine možda misli da me je stjerala u kut, ali ja još uvijek poznajem putove koje ona ni ne sluti. Prije nego što progovori, naći ću način da požali što se vratila u ovu kuću s tim prijetećim osmijehom. Nitko neće dirati moje ime, nitko neće uništiti moj autoritet i nitko neće iskoristiti moju prošlost protiv mene, reći će sadakat prije nego što se pribere i otvori vrata. Nare će se udaljiti i pretvarati se da promatra sliku u hodniku, izbjegavajući izravno gledati majku. Sadaka će izaći iz sobe kontrolirana izraza lica, ali primijetit će čudnu napetost na kćerinu licu. Njih će se nekoliko trenutaka gledati, a Nare će shvatiti da mora postupiti pametno. Tražila sam Aliju, ali mislim da je u kuhinji ili u dnevnoj sobi. Djeluješ nervozno, majko. Je li se nešto dogodilo? I upitaće Nare, trudeći se da joj glas ostane miran. Sadaka će odgovoriti da je umorna i nastaviti hodnikom, ali ponijet će sa sobom sumnju da je njezina kći možda nešto vidjela. Za vrijeme večere svi će se okupiti za stolom,
a Vila će kao da pokušava sakriti svoje tajne iza uredno postavljenih tanjura i suzdržanih razgovora. Okrenut će se prema Cihanu i mirno razgovarati o jednostavnim temama, pitajući ga je li tijekom poslijepodneva uspio riješiti neke obiteljske probleme. Cihan će mirno odgovoriti i njih će se dvoje činiti zaštićenima unutar krhke normalnosti. Sadaka će promatrati prizor polako žvačući, ali njezina pažnja neće biti usmjerena samo na taj par. Nareno će ponašanje neugodno privući njezinu pozornost. Nare će jedva dirati hranu, držeći pogled oboren i prste stisnute oko čaše. Sadaka će primijetiti da je izbjegava gledati i počet će još više sumnjati. Nare, čudna si od jutros. Obično uvijek nešto imaš za reći, neku kritiku ili neko pitanje da uznemiriš ovaj stol. Danas si previše tiha. Jesi li bolesna ili si samo odlučila glumiti tajanstvenu, i upitat će matrijarhinja, pokušavajući zvučati ironično, ali odajući napetost. Nare će samo na trenutak podignuti pogled i odgovoriti kontroliranom čvrstinom. Nisam bolesna, samo sam izgubila apetit. Neke stvari čovjeku potpuno oduzmu volju da sjedi za stolom. Elija će osjetiti nelagodu i pogledati Cihana zabrinuto, ali Nare neće ostaviti prostora za pitanja. Odgurnut će tanjur, namjestiti stolicu i polako ustati. Već sam sita, idem u svoju sobu jer danas nemam volje slušati prazne razgovore dok se određene istine kriju u hodnicima ove kuće, i reći će izlazeći prije nego što je Sadakat mogla reagirati. Matrijarhinja će pratiti kćer poluzatvorenim očima, pokušavajući shvatiti je li ta rečenica bila samo provokacija ili je Nare doista čula nešto opasno. Nare će krenuti hodnikom, ali neće otići u svoju sobu. Umjesto toga vratit će se u Sadakatinu sobu, oprezno otvoriti vrata i ući bešumno. Sjećanje na majčine riječi vodit će je do ormara. Pomaknut će odjeću, potražiti skrivenu ladicu. Nakon nekoliko trenutaka tihog očaja pronaći će kutiju umotanu u tkaninu. Kad je otvori, ugledat će peruvete s nalazima, naljepnice s Minejinim imenom i presavijenu omotnicu na dnu. Ruke će joj drhtati kad uzme papir i počne čitati. Sljedećeg jutra Mine će se vratiti u vilu. Ući će prva, kao da zna da Sadakat neće imati hrabrosti odbiti je pred poslugom. Sadaka će odmah zatvoriti vrata za sobom i okrenuti se prema njoj, pokušavajući sakriti strah i zaukočena držanja. Zloupotrebljavaš moje strpljenje, Mine. Pojavila si se sinoć. Govorila si u zagonetkama, pokušala si me ucijeniti u mojoj vlastitoj kući, a sada se vraćaš ujutro kao da imaš pravo ulaziti i izlaziti kad god poželiš. Budi jednom zauvijek izravna, jer ja više nemam vremena za tvoje provokacije, i reći će Sadakat, zadržavajući tih glas kako je nitko ne bi čuo. Mine će nekoliko trenutaka promatrati matrijarhinju prije nego što odgovori. Njezin će osmijeh nestati, a na njegovo mjesto doći duboki bijes nakupljen dugo vremena. Vrijeme je već prošlo, Sadakat. Predugo sam čekala, predugo sam gutala, predugo su me koristili i čak sam te slušala kako se prema meni ponašaš kao da nisam ništa. Jučer sam ti ponudila izlaz jer sam još mislila da mogu izvući nešto korisno iz ove priče, ali sada shvaćam da me nikada nećeš poštovati. Dakle, došao je trenutak da svi saznaju istinu. Došao je trenutak da Cihan, Elija, Nare i cijela ova kuća saznaju što si mi učinila. Izvan sobe Nare će prolaziti hodnikom kad prepozna Minejin glas. Još uvijek potresena onim što je pronašla u majčinoj skrivenoj kutiji, odmah će se zaustaviti pred vratima. Srce će joj snažnije zakucati jer sada su se dijelovi slagalice počeli slagati. Mlada će se žena diskretno nasloniti uza zid, izbjegavajući ikakav zvuk, i ostaće ondje slušati svaku riječ. Znače da bi, uđe li prerano, Sadakat izmislila novu laž. Zato će odlučiti pričekati pravi trenutak da djeluje. Sadaka će se približiti Mine s pogledom punim prijetnje. Ti nikome ništa nećeš reći. Nećeš pretvoriti priču koju jedva razumiješ u predstavu za ovu obitelj. Vrlo dobro znaš da ćeš, ako otvoriš usta, i sama biti uvučena u ovaj skandal. Nitko te neće gledati kao žrtvu. Pitaće zašto si šutjela, zašto si se vratila ovamo i zašto si tek sada odlučila progovoriti. Razmisli prije nego što pokušaš srušiti mene, jer možda ćeš pasti zajedno sa mnom, i reći će matrijarhinja, pokušavajući povratiti kontrolu kroz zastrašivanje. Mine će se kratko, gorko nasmijati, ali njezino će lice biti puno boli. Ti još uvijek misliš da se bojim pada.
Ja sam već izgubila sve što sam mislila da mogu imati. Izgubila sam Cihana, izgubila sam poštovanje, izgubila sam mir, a izgubila sam čak i pravo da shvatim što se dogodilo mome vlastitom tijelu. Ti si sačuvala nalaze, datume, bilješke i tajnu koja nije pripadala samo tebi. Igrala si se Boranovim životom, igrala si se mnome, a sada želiš da šutim kako bih zaštitila ime Albora. Ne, Sadakat, ovaj put sram neću osjećati ja. Sadaka će problijedjeti čuvši Boranovo ime, ali pokušat će reagirati prije nego što Mine izađe. Mlada će se žena okrenuti prema vratima, odlučna odnijeti tu istinu u dnevnu sobu, ali Sadaka će je snažno uhvatiti za ruku. Mine će se pokušati osloboditi, obuzeta očajničkim bijesom. Pusti me odmah. Nećeš me ovdje zatvoriti, kao što zatvaraš sve unutar svojih laži. Progovorit ću i svi će znati da si sposobna prijeći bilo koju granicu samo da zadržiš kontrolu nad ovom obitelji, povika će ona, natjeravši Nare da ustukne korak unatrag, uplašenu žestinom svađe. Sadaka će još jače stisnuti Mineinu ruku, gubeći masku smirenosti. Nećeš mi uništiti obitelj svojim otrovnim jezikom. Baren nije ovdje da se brani. Cihan neće podnijeti ovo otkriće, a Elija će sve iskoristiti protiv mene. Učinila sam ono što sam morala učiniti za ovu kuću i nećeš to pretvoriti u oružje da me poniziš, i reći će ona. No Mine će silovito povući ruku i napraviti nekoliko koraka unatrag. U istom trenutku njezino se lice zgrči od boli i ona će rukama zgrabiti trbuh pokušavajući disati. Nare će odmah otvoriti vrata kad shvati da se nešto dogodilo. Mine će se saviti, blijeda lice i glasa koji joj nestaje. Boli me, nešto nije u redu, Nare. Ne mogu dobro disati, reći će pokušavajući se osloniti na zid. Sadaka će na trenutak ostati paralizirana, razdirana između straha da će biti otkrivena i očaja što vidi Mine u takvom stanju. Nare neće čekati da majka reagira, potrčat će hodnikom i glasno pozvati Cihana, prestrašivši sve u kući. Cihane, dođi odmah. Mine je loša i sada joj treba pomoć. Cihan će se pojaviti nekoliko trenutaka kasnije, praćen Alijom, koja će odmah prepoznati ozbiljnost situacije vidjevši Mine kako se drži za trbuh. Alijin će liječnički izraz preuzeti prevlast nad njezinim licem i ona će joj se oprezno približiti. Mine, gledaj me i pokušaj polako disati. Otkad osjećaš ovu bol? Moraš mi reći ako postoji nešto što bih trebala znati prije nego što stignemo u bolnicu, upitaće Elija, pokušavajući zadržati mir, iako je shvaćala da se iza te krize krije nešto mnogo veće. Mine će pogledati Aliju očima punim straha i bijesa, ali neće moći odmah odgovoriti. Cihan će je, nervozan, pomoći odvesti do auta, dok će Nare ostati promatrati Sadakat sa sve očitijom sumnjičavošću. Majko, ako se Mine nešto dogodi, morat ćeš objasniti sve što sam čula i sve što sam pronašla u tvojoj sobi. Ne pokušavaj izbrisati ovu priču dok smo vani, jer ja već znam gdje tražiti, i reći će tiho. Prije nego što krenu za Cihanom i Alijom u bolnicu, situacija će postati još napetija. Mine će brzo dobiti pomoć, a Elija će sve pratiti izbliza, pokušavajući odvojiti stručnu zabrinutost od emocionalnog utjecaja te priče. Nedugo zatim vijest će pasti na sve poput bombe. Mine je trudna. Cihan će ostati bez reakcije, Nare će rukama prekriti lice, a Sadakat, koja će stići nešto kasnije, osjetit će kako joj tlo nestaje pod nogama. Matrijarhinja će pokušati poreći bilo kakvu umiješanost, ali njezina će teška šutnja biti dovoljna da poveća sumnje svih. No pojavit će se komplikacije, a liječnici će upozoriti da je njezino stanje osjetljivo. Kad Elija uđe u sobu, Mine će zatražiti da joj se svi približe, uključujući Sadakat. Biće slaba, ali njezine će oči nositi odlučnost koju nitko neće moći ignorirati. Neću izaći iz ove priče kao kriva, niti ću dopustiti da Sadakat sakrije još jednu istinu. Ovo dijete nije rođeno iz moje odluke s bilo kojim muškarcem. Dijete koje nosim u utrobi Boranovo je, jer je Sadakat sačuvala njegov genetski materijal, sakrila nalaze, pratila rezultate i sve to iskoristila na meni kao dio bolesnog pokušaja da Borana održi živim unutar ove obitelji, i reći će Mine, natjeravši Cihana da zadrhti. Elija će ostati potpuno nepomična pokušavajući ishvatiti veličinu otkrivene okrutnosti. Nare će početi plakati, sjećajući se peruveta koje je pronašla, dok će Cihan curiti u majku kao da je vidi prvi put. Mine će teško disati i nastaviti prije nego što joj snaga popusti.
Ona je problematična, Cihane. Ne voli vas onako kako bi majka trebala voljeti. Pretvara djecu u vlasništvo, unuke u trofeje, a žene u alate. Mene su iskoristili. I Borana su iskoristili, iako se nije mogao braniti, a sada bi iskoristili i ovo dijete da nisam progovorila. I ovo je dijete Boranovo, a Sadakat je to znala od samog početka. Sadakat će pokušati očajnički prići i prekinuti to priznanje, ali Cihan će zakoračiti naprijed i spriječiti majku da je dotakne. Nećete je dirati, ne poslije onoga što smo upravo čuli. Godinama sam vjerovao da njezine pogreške proizlaze iz straha da ne izgubi obitelj, ali ovo nije strah, ovo je kontrola, obsesija i okrutnost. Prešla je granicu koju nijedna majka ne bi smjela prijeći, i reći će on tihim, povrijeđenim glasom. Mine će na nekoliko trenutaka zatvoriti oči, iscrpljena, dok će Elija ponovno tražiti liječničku pomoć. Nare će u ruci držati kutiju s nalazima koju je Krišom donijela i odložit će je na stol u sobi. Sada to više nije samo Mineina riječ, dokazi su ovdje i reći će ona, ostavljajući Sadakat bez izlaza. A sada, prijatelji, mislite li da će Sadakat uspjeti povratiti svoje dostojanstvo? Napišite svoje odgovore u komentarima. Pojavljuje vam se još jedan iznenađujući video iz serije. Kliknite na njega da ga pogledate i pretplatite se na kanal kako biste primali sve videe objavljene o ovoj seriji.